Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje Veterana mira. Današnja emisija izgledat će malo drugačije, progovorit će o jednoj aktualnoj veteranskoj temi, a u nju će nas uvesti dokumentarna reportaža kolege Tomislava Rataja. Kažu da more liječi sve rane. Iako su sve solidarne članice Europske unije, pa tako i Hrvatska, pružile potporu i stale uz bok Ukrajini, članovi ronilačkog kluba hrvatskih ratnih vojnih invalida iz Zagreba otišli su i korak dalje. Trenutno se nalazimo u kampu Veli Jože Savudrija i ovdje se provodi program resocijalizacije ukrajinskih branitelja, odnosno hrvatski branitelji provode program resocijalizacije ukrajinskih branitelja. Nositelj samog programa je ronilački klub hrvatskih ratnih vojnih invalida Nema Adriatic i brojnim suradnicima, odnosno udrugama, kao što je zajednica udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata. Također u projekt je uključena i udruga Jedro i Krilo. Svi oni poznaju problematiku te mogu bogatim 30-godišnjim osobnim iskustvom i praksom u resocijalizaciji hrvatskih branitelja nakon Domovinskog rata pomoći ukrajinskim borcima i razumjeti ih. Po završetku ratnih operacija mi smo osnovali ronilački klub i krenuli smo u te programe i sad umjesto hrvatskih branitelja imamo branitelje iz Ukrajine. Radi se o istinskim vojnicima s prve linije fronta koji su doživjeli teške traume. Sam ovaj program je sportsko-rekreativno-edukacijski, a sastoji se od dva dijela, dakle teoretskog i praktičnog dijela programa. Kroz praktičan dio programa ukrajinski branitelji imaju priliku prvi put zaroniti u naše prekrasno jadransko podmorje, upoznati se sa ronilačkom opremom, i ovdje se i provodi tečaj ronjenja. Ronjenje je ozbiljna aktivnost i popuštanja naravno nema, međutim dozvoljavamo nekakva potpitanja, dozvoljavamo da polaznici tečaja sami dođu do ispravnog odgovora. Siguran sam u svoje odgovore. Sve mi je ovo vrlo zanimljivo. A ono što je zanimljivo, lako se pamti. Ronjenje je jedna prekrasna aktivnost, novo okruženje, novi svijet. Tu je mir, tišina, čujete otkucaje vlastitog srca, čujete vlastito disanje i uživate. Osim ronjenja imaju mogućnost koristiti kajake, supove, zatim druženje hrvatskih branitelja sa ukrajinskim braniteljima kroz brojne različite izlete, odlazak u Umag, zatim obilazak grada Pirana u Sloveniji. A osim tih aktivnosti imali su priliku sudjelovati i u terapijskom jahanju koje smo također provodili u sklopu programa ovdje u Savudriji. U Lučkoj kapetaniji u Rijeci, nakon praktičnih vježbi na moru, položili su pred komisijom ispit te dobili certifikat za upravljanje brodicom. Jednostavno oni su prošli i edukaciju prije ovog ispita, dakle jednu vrstu tečaja, tako da je bilo zadovoljavajuće znanje. Dakle, mogu upravljati brodicama, mogu i u taj pomorski promet se uključiti. Završni uron i podjela ronilačkih diploma u ronilačkom centru na Kantridi bila je kruna za znanje, trud i predanost. Odlični su ronioci. Neki će završiti za open water divera, što znači da mogu samostalno roniti u kopiji sa nekim. A neki će dobiti disability diver, što znači da ne mogu roniti sami bez pomoći nekog dive mastera ili instruktora. Vi, ako nemate ruku ili nogu u vodi, se možete osjećati kudikamo prirodnije i opuštenije nego na kopnu. Program rehabilitacije ovog tipa je višestruko dragocjen, jer vi imate kontakt sa prirodom, imate jednu aktivnost koja je sama po sebi zanimljiva i imate jedan medij koji je originalan, koji je drugčiji, atipičan, dakle imate vodu. Riječ je o ronilačkim aktivnostima, o morskim aktivnostima koje okupiraju polaznike i to sve skupa uvelike pomaže rehabilitaciji kako tjelesnih invalida, tako onih sa psihičkim poteškoćama koje su uzrokovane ratom. Za mene je najvrijednije novo okruženje, novi ljudi, nove aktivnosti, daleko od trauma. Kada sam došao ovamo nisam znao ni plivati, a sada unatoč hendikepu i ronim.
Najvažnije mi je bilo podijeliti osobno iskustvo s hrvatskim braniteljima. Želio bih da ovaj program mogu proći svi naši branitelji i u Ukrajini na našem Krimu. Nakon dugogodišnjeg velikog uspjeha s brojnim hrvatskim braniteljima, sada i Ukrajincima, članovima Nemo Adriatica cilj je da ovakav program resocijalizacije bude dostupan svima, te pokrenuti ga i u Ukrajini. Ovdje u gradu Lavovu započela je druga faza projekta resocijalizacije ukrajinskih stradalih branitelja. Okupljeni hrvatski tim ciljanim će aktivnostima po preporuci psihologa u idućih nekoliko mjeseci ispuniti svakodnevnicu heroja koji su u ovome ratu dali ono najvrednije. U razrušenoj zemlji, napačenim ljudima, uz ronioce kluba hrvatskih ratnih vojnih invalida Nemo Adriatic, ruku su pružili i grad Lavov i Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova. Uz brojne aktivnosti poput terapijskog jahanja i veslanja, upravo je ronjenje najbolje za njihov oporavak. A to je samo jedan od segmenata u samoj resocijalizaciji. Mi smo resocijalizaciju osmislili na način da imamo 3 stupa. Jedan stup su aktivnosti, drugi stup su osobna iskustva koja prenašamo ukrajinskim braniteljima i treći stup je rad profesionalaca, psihologa, psihijatara sa tim ljudima. Masa tih dečki s kojima mi sad radimo je bez ruku i bez nogu. Kad dođu u vodu, jednostavno oni su u bestežinskom stanju. Nešto što mu je jako teško odraditi vani na površini, pod vodom je puno lakše. Ronjenje me i mentalno i fizički oporavilo nakon povratka s fronte. Najzanimljiviji mi je osjećaj bestežinskog stanja. Nama bez ruke ili noge to mnogo koristi. Sviđa mi se pod vodom. Stanje kontrole, discipline mogu izvoditi ono što izvan vode ne mogu. Ravnopravan partner u ovom projektu je fondacija Unbroken, svojevrstan rehabilitacijski ekosustav od kojega su inače skupe proteze svi dobili potpuno besplatno. Unbroken je ekosustav povezanih projekata kojima pomažemo onima koji su preživjeli ratne strahote. Gotovo 300 boraca dobilo je protezu u sklopu našeg programa, ali zbrinuli smo više od 16.000 ljudi od početka rata. Sve se financira državnim novcem i donacijama. Kao vojnik i veteran, mislim da je najvažniji osjećaj da smo mi i dalje potrebni i korisni društvu i da to i drugi tako vide. Kao najkorisnije polaznici ističu upravo osobno iskustvo, koje zbog sličnog ratnog puta mogu ravnopravno podijeliti s hrvatskim braniteljima. Rat nas je sve promijenio i otkad je počela ova agresija, brinemo se za oko 17.000 stradalih boraca koji su došli u naš grad. Nakon rehabilitacije, resocijalizacija, mentalno vratiti ljude u svakodnevni život. I tu je nama hrvatska strana mnogo pomogla, te ovom prilikom želim zahvaliti hrvatskim veteranima što su svoje iskustvo podijelili s našim momcima i dali im novi pogled na život. To je još jedan razlog da se među našim zemljama stvara posebno prijateljstvo. Ukrajina i Ukrajinci doživljavaju Hrvatsku pozitivno, jako pozitivno. Zbog toga jer Ukrajinci smatraju da u stvari Hrvati su jedni od rijetkih na ovoj planeti koji mogu Ukrajince razumjeti s obzirom na nedavnu hrvatsku povijest i na naš put do samostalnosti. Tako da se taj odnos produbio. Imamo jako puno upita upravo u vezi sa tom problematikom. Lavov nije samo zainteresirana je gotovo svaka oblast, odnosno pokrajina ovdje, da se kod njih radi takav program. Tako je mala ideja narasla u stup nade za one koji su mislili da budućnosti više nemaju. Upravo taj projekt je dobio najviše bodova od stručnog povjerenstva prilikom ocjenjivanja, te smo izuzetno zadovoljni kako se projekt provodi. Projekt resocijalizacije ukrajinskih ratnih veterana, njegova posljednja faza, završava u Hrvatskoj, upravo ovdje na zapadnom dijelu u Istri, gdje je prije više od 9 mjeseci započeo.
Upravo su Istra i grad Umag nakon Ukrajine ovim ljudima ponudili Pa prije svega jedan mir, ono što je svima njima potrebno, a to je jedan mir, jedna priroda koja je sama po sebi predivna. Upravo su nakon treninga na bazenima u Ukrajini novi svijet pronašli ovdje u moru. Evo trenutačno se nalazimo ispred otoka Fraterski ili otok Veruda. Lokacija je odlična s obzirom da kreće već iz plitkoga, dakle od 2-3 metra, može i manje, što znači da je za početnike idealna. Maksimalna dubina je bila 14 metara, temperatura mora 17 stupnjeva, vidljivost vrlo dobra s obzirom na malo jače struje. Da su hrvatski instruktori u lavovu odradili lavovski posao, vidjelo se već prema prvim zaronima ovdje na moru. Ovo je izgledalo vrlo brzo i efikasno, svi su već u formi, da kažem, znaju šta rade. U moru možemo vidjeti mnogo svega, i životinje i biljke. More je potpuno drugčiji ambijent i drugčiji osjećaj jer imaš valove i zato je zanimljivije nego roniti u bazenu. Vrlo sam zadovoljan što imam ovu priliku za ronjenje. To me usrećuje, razveselim se nakon svakog zarona. Među brojnim vojnicima u programu je svoje mjesto s razlogom pronašla i jedna žena. Nakon karijere instruktorice padobranaca u ukrajinskim specijalnim postrojbama zamijenila je odoru i postala opatica. Bila sam u vojsci 5 godina i osjetila da na drugčiji način mogu pomoći svojoj zemlji, svojim suborcima koji sada trebaju pomoć. A veliku pomoć u održavanju cijeloga programa pružila je i civilna zaštita. Ravnateljstvo civilne zaštite daje potporu, logistiku, a i svi instruktori koji rade na ovom projektu su pripadnici Ravnateljstva civilne zaštite, državne intervencijske postrojbe, znači ronioci koji rade u velikim nesrećama i katastrofama. No program nije samo ronjenje. Osim prijenosa znanja i iskustva hrvatskih branitelja, stručnjaka, psihologa, ukrajinskim braniteljima, ovaj projekt ujedno i povezuje osobe sa sličnim iskustvima, jača njihove međusobne odnose, stvara nova prijateljstva, a i utječe na povezivanje udruga civilnog društva između Republike Hrvatske i Ukrajine. I vidljiv je veliki napredak od samog početka programa pa sve do njegovog završetka u vidu da su sami ukrajinski veterani puno otvoreniji, puno komunikativniji, te su u životu pronašli neke nove izazove i ciljeve. Jedan veteran ukrajinski koji je proveo 80 i nešto dana u Mariupolju na ukrajinskoj televiziji kad smo mi bili u Ukrajini izjavio 7 dana ovog programa zamjenjuje 6 mjeseci konvencionalnog liječenja ili tiga bolnice. Sama rehabilitacija bez mentalnog zdravlja daje 0 rezultata. Mentalno zdravlje je nešto što je veoma važno i taj odnos između ukrajinskih veterana koji su prošli rehabilitaciju i idu u resocijalizaciju i hrvatskih branitelja nevjerojatno je važan. Vrlo sam zahvalan na velikom doprinosu s hrvatske strane. Vidjeti da ti ljudi zaista im je to trebalo, da se odmaknu od tih svojih trauma koje su proživjeli i da sada gledaju na sve to što se desilo, da su izvan tog konteksta, da život ide dalje. Cijeli taj program u stvari daje neku nevjerojatnu unutarnju snagu tim ljudima da se krene dalje, bez obzira na to kakve su oni strahote ili traume prošli. Ovo je projekt koji je, ja bih rekao, osuđen na uspjeh s obzirom na pozitivnu energiju i s jedne i s druge strane. Čovjek koji je došao iz ratnog zarobljeništva, on je danas neprepoznatljiv u smislu da je to jedan čovjek koji je i fizički ojačao, ali što je bitnije i psihički čovjek koji danas se educira za trenera u sustavu ronjenja, tako da može ta iskustva i ta saznanja prenositi svojim suborcima, veteranima. Otkad ronim više ne uzimam lijekove i ne idem u bolnicu na rehabilitaciju. Sve je to meni zamijenilo ronjenje. Hvala svima i hvala braniteljima i Hrvatskoj za mogućnost da sudjelujem u ovome programu. Za mene je ovaj program iznimno koristan. Stekao sam vrijedna iskustva koja će mi pomoći dalje u životu. Nadam se da će se ovaj program nastaviti i da ću svoja znanja koja sam ovdje stekao imati i ja priliku prenijeti drugima. Za mene je ronjenje prilika da svima pokažem da osoba s invaliditetom može živjeti i raditi kao i svi ostali. Pobijedit ću strah koji imam. Upravo je prilika za novi početak bez straha i želja za novim životnim ciljevima,
ono najvrijednije što je ovaj program kod tih ponosnih ljudi potaknuo. Hvala kolegi Rataju na ovom zaista lijepom, pravom, malom dokumentarnom filmu. A o ovoj temi razgovarat ćemo danas u studiju Veterana mira sa gostima koje mi je iznimno drago predstaviti. Predsjednikom ronilačkog kluba Hrvatskih ratnih vojnih invalida Nemo Adriatic, gospodinom Reneom Cipovcem. Dobar dan. Dobar dan i pozdrav svima vama. Te s voditeljicom projekta resocijalizacije ukrajinskih veterana Andrejom Vedrinom. Dobar dan, hvala na pozivu. Rene, sve je zapravo počelo sa hrvatskim braniteljima i vi ste jedan od njih. Pa ajmo se vratiti za početak ove emisije u 90-te i da malo ukratko nam opišete svoje ratno iskustvo i kako to da ste krenuli raditi s hrvatskim braniteljima. Da, izazovne godine. Mlad, lud. Otišao sam kao dragovoljac HOS-a 1.12. po zapovjedi predsjednika skidanje, to jest demobilizacija dragovoljaca HOS-a u redove Hrvatske vojske. Postajem brigadni izvidnik i taj moj ratni put, ponosan sam da sam mogao biti dio stvaranja te naše hrvatske povijesti. Ta moja mladost, prebrzo sam odrastao i prebrzo ostariš. Po završetku Oluje demobiliziran sam, još sam nešto radio u službi i to, i umirovljen 2000. godine, mlad. Di sad, šta sad, veliki problemi koji još danas postoje, ali pokušavamo se s tim boriti i upravo ovakve aktivnosti nas koliko toliko uravnoteže. Puno radimo to humanitarno i tu se nalazimo i od tuda smo i krenuli sa Hrvatskim ratnim vojnim invalidima, sami ko takvi. Jednostavno smo tražili svoj kutak, svoj svemir, svoj mir, a to je, vidite, do kuda je to naraslo. Nije vaš rad ograničen samo na branitelje i veteransku populaciju. Radite i s djecom. Možete li nam reći nešto više i o tome sad u ovom uvodnom dijelu našeg razgovora? 2011. 12. 13. 14. to nas je malo sve prevazišlo. I evo, naši članovi, Andreja je dugogodišnji član ronilačkog kluba, došli smo u jedan drugi smjer i evo, o tome bi više Andreja možda pričala. Ja sam oko predsjednik. Uvešćemo onda Andreju ovdje u ovaj dio, iako je emisija posvećena ratnim veteranima. Lijepo je spomenuti da je vaš obujam projekata raznoraznih puno širi. Da, evo, osim brojnih projekata koje radimo sa hrvatskim braniteljima, a sada i sa ukrajinskim braniteljima, radimo i brojne druge ekološke i edukativne projekte, programe i aktivnosti koje bi tu svakako spomenula ekološku akciju, odnosno projekt Čišćenje bez granica, Međunarodna dječja ronilačka ekopatrola, koju provodimo već 10 godina, odnosno ove godine nam je 10. jubilarna. U samoj akciji sudjeluje više od 150 ronioca iz Hrvatske i Slovenije i ono što je najinteresantnije, tu su djeca iz potresa pogođenog područja Banovine, zatim djeca iz ratom pogođenog područja Ukrajine koja zajedno sa roniocima čiste podmorje i uz obalu u kampu Veli Jože u Savudriji i na taj način uče o izgradnji boljeg odnosa prema moru u budućnosti. Dakle, ta djeca tu imaju priliku sudjelovati u brojnim aktivnostima na moru, u edukativnim radionicama i na taj način uče, odnosno potičemo ih prema boljem odnosu prema prirodi. Vraćamo se na veterane. Odakle Andreja među veteranima i hrvatskim i ukrajinskim? Da, vrlo interesantno. Pa evo, kao dugogodišnja članica ronilačkog kluba Hrvatskih ratnih vojnih invalida Nemo Adriatic, sudjelovala sam u brojnim humanitarnim projektima. Ti projekti osobno me ispunjuju, raduju me i mislim da na taj način zajedno doprinosimo nekim pozitivnim promjenama.
A osim rada sa hrvatskim braniteljima, čast mi je sad raditi i sa ukrajinskim braniteljima, jer taj sam projekt nije pomoć ukrajinskim braniteljima. Mi na taj način pomažemo i njihovim obiteljima, i njihovoj djeci, i jednoj cijeloj zajednici. Taj projekt je zapravo pomoć i samima sebi na neki način, René, zar ne? Kako je zapravo ta priča s ukrajinskim braniteljima krenula? Pa kad je krenula ta ruska agresija na Ukrajinu, moramo napomenuti da Ukrajina ima identičnu situaciju kakvu smo imali mi 1991. godine. Samo je to puta 10. I mi okupili smo se, išli smo gore, vozili smo neke potrepštine u ratnu zonu. Kada smo došli gore, kad su ljudi čuli da smo mi hrvatski branitelji, to sve, malo su krenuli ti razgovori i to, pa ono preko mobitela šta radite, kako radite, zašto radite, i tu smo mi u stvari i napomenuli da smo se mi iz tih ratnih strahota izvukli, da će on imati velike probleme po završetku rata i da smo se mi izvukli na taj način. I na to je došla jedna ideja, bez obzira što je rat tek počeo. Znači, u prvih par mjeseci rata oni su već imali nekoliko tisuća ljudi koji su bili izranjavani. To su ponavljam, to je, ko nije bio gore, ko nije to vidio, to je puta 10 kod nas. I da napomenem, uz ta nova oružja koja, evo, iznad nas je Little Kinjal, ta jedna raketa leti 9000 km na sat. Samo ju čuješ kao da se metak ispali. Pa ti dronovi, pa ovo, pa ono. To je taj moderno to ratovanje, bojim se da i mi još trebamo update-at naša znanja. Vi koji ste proživjeli Domovinski rat, našli ste se u jednom tom novom ratu. Kako ste se nosili s time, s obzirom da ste već proživjeli tu ratnu traumu? Je li vam bilo teže među tim ljudima ili možda ste se lakše adaptirali na tu situaciju? Ne, samo smo prebacili postavke na ratnu situaciju. Da, čovjek kad se već iskusi pakao, onda novi pakao je samo još... Bože, u paklu sam bio, šalje me u raj. Da. Andreja, projekt se provodi i u Ukrajini i u Hrvatskoj, ako sam dobro shvatio iz filma kolege Rataja. U kojem omjeru, koliko, gdje, kako? Pa evo, mi smo sa samim projektom započeli samoinicijativno još 2023. godine u Savudriji, u kampu Veli Jože. A nakon toga dobili smo veliku podršku Ministarstva vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske i u suradnji sa našim partnerom iz Ukrajine, a to je Unbroken fondacija. Unbroken je organizacija koja provodi projekte rehabilitacije kroz programe visoko sofisticiranih proteza za branitelje koji imaju amputirane udove. Zatim, uz veliku podršku grada Lavova, Hrvatskog veleposlanstva u Ukrajini i operativnu logističku podršku na području Hrvatske pružilo je Ravnateljstvo civilne zaštite Republike Hrvatske. Tako da kroz tu podršku nastavio se program na području Ukrajine sa jednom idejom nekog dugoročnog cilja toga programa da se u Ukrajini postavi platforma, odnosno referentni resocijalizacijski centar gdje će ti korisnici tih programa, ukrajinski branitelji, znanja i iskustva koje steknu kroz taj program da mogu kasnije prenositi svojim suborcima uz, naravno, neki nadzor i savjetovanje instruktora ronjenja. Pa tako je došlo i do te ideje za područje Ukrajine. Pretpostavljam da niste znali kada ste pokretali projekt u kojem će to smjeru sve otići i da će to naići na toliku podršku i lokalnih i drugih struktura. Vaša vizija tada i ovo danas? Pa evo, kad smo krenuli s tim projektom, to je bila jedna mala ideja hrvatskih branitelja koja se pretvorila u jedan veliki međunarodni projekt uz podršku institucije i sada tu i dalje vidimo nekakvu budućnost projekta jer je i samo Ministarstvo vanjskih i europskih poslova prepoznalo taj sadržaj, cilj i neku višedimenzionalnu vrijednost tog projekta, tako da imamo mogućnost sad nastaviti s njim. Evo, ovo proljeće krećemo sa jednom novom fazom i na području Ukrajine i na području Hrvatske. Ako mogu ja tu isto napomenuti jednu rečenicu. Kad smo mi bili gore, iz fundacije išli su na gostovanje u Ameriku. I kad su čuli da
s njima rade i da pokreću se programi hrvatski branitelji. Amerikanci su rekli svaka čast. To su ljudi koji su završili rat. Gore smo imali informacije, veli mi smo mogli uzeti Engleze, Francuze, Njemce, ali veli vi ste to sve prošli i puno vam hvala na tome. Jako dobro smo primljeni, nemamo nikakvih, da izađeš negdje van pa imaš neku neugodnost. Ne. Kad se vidi taj hrvatski grb, evo sad se ježim, kad se vidi taj hrvatski grb na našim rukavima, jednostavno smo ponosni na sve to. I moramo napomenuti da u taj projekt je uključeno preko 40 i nešto pripadnika raznih naših jedinica, od Tigrova, Gromova, 4. gardijske, HOS-a, specijalne policije, sve naši dugogodišnji prijatelji koji svaki od njih je dao svoj jedan mali obol tomu svemu. Jer se unesu u to privatno, osjećajno i ono što on osjeća. Tu je vrijednost tog programa. Koliko je u biti ljudi do sada prošlo kroz program, mislim na ukrajinske veterane, i koliko je potrebno da jedan čovjek prođe taj proces resocijalizacije? Postoji li nekakvo pravilo ili ovisi od individue do individue? Ako mogu ja samo za početak o tom programu malo sekundicu više. Znači, mi smo sad u fazi gdje mi radimo instruktore koji će našu ideologiju prenašati svojim kolegama. Za sad, radimo sa svim profesionalnim, skoro sa većinom profesionalnih brigada u Ukrajini. Moramo znati da jedan Azov, broj nekoliko tisuća branitelja koji su prošli najteže bitke. I nije isto raditi sa jednim čovjekom iz Azova ili iz komando jedinice sa određenim ljudima iz topništva, iz artiljerije i sa kak je već kod njih to posloženo. Znači, mi sad radimo za početak, radimo instruktore koji će u svojim nekim određenim fazama prenašati našu ideologiju. A evo dalje o projektu kolegica. Pa evo, sam projekt sastoji se od neke 4 sesije kada oni uđu u program resocijalizacije. S time da to su grupe od 15 do 20 ukrajinskih branitelja u jednoj grupi, dakle korisnika. Ali tu bih željela naglasiti da za provedbu takvog programa je potrebno duplo više osoblja. Tu su uključeni instruktori ronjenja, dakle taj projekt ronjenje je, terapeutsko ronjenje je jedan dio samog programa, jer se program sastoji od praktičnog i teoretskog dijela, ali tu imamo instruktore ronjenja, instruktore jahanja, zatim kajakarenja, prevoditelje, tu imamo jezičnu barijeru, psiholozi, skiperi, tehničko osoblje, pomoćno osoblje, s obzirom da su uključene i osobe s invaliditetom. Dakle, program je i prilagođen osobama s invaliditetom, ali je potrebno veliki broj ljudi da bi se takav program završio. Koliko je onda do sad tih instruktora budućih prošlo kroz vaše te sesije? Korisnika programa? Pa da, korisnika programa Ukrajinaca. U samoj sesiji je oko 20 Ukrajinaca po jednoj sesiji. 3 sesije, oko 60 osoba. A pardon, moramo napomenuti, pošto još uvijek je ratno stanje gore i veliki je problem sa izlaskom iz zemlje. Znači, mi dobijemo određene popise, onda ti popisi moraju proći neke određene filtere, pa se tu te osobe maknu, pa se dodaju druge. Čekamo da taj grdi rat završi, da se može normalno izaći iz zemlje van. Kao što je već rečeno u ovom pravom dokumentarnom filmu, ovaj projekt je osuđen na uspjeh i mi vam zaista želimo od srca da u budućnosti se ti plodovi tog projekta vide ne samo kod vas, nego i upravo u svim tim postrojbama u kojima će instruktori prenositi svoja znanja i vještine koje su stekli kod vas. Hvala vam na dolasku u Veterane mira. Hvala i vama na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz Veterane mira. Ostanite uz program Hrvatske radiotelevizije i posljednju epizodu serijala Njezina strana priče o hrabrim braniteljicama Osijeka. Lijep pozdrav.